Danas sam uputila zastupničko pitanje predsjedniku Hrvatske vlade Andreju Plenkoviću u svezi načina imenovanja nadzornih odbora i uprava državnih tvrtki. Andrej Plenković u ovom konkretnom slučaju ponovno pokazuje da on primjenu vladavine prava ne poznaje, te mu je pogodovanje bogatima na štetu siromašnih uobičajeno ponašanje. U ovom pak slučaju riječ je i o apsurdnosti u načinu upravljanja koji ne poznaje ni jedna europska vlada. Riječ je o upravljanju tvrtkama u državnom vlasništvu. Nedavno je objavljeno da je predsjedniku uprave državne zrakoplovne kompanije Croatia Airlinesa po 8. put produljen mandat od 6 mjeseci. Nažalost, ta se praksa primjenjuje i u drugim tvrtkama, kao primjerice u HEP-u. I tu imamo dva ključna problema. Kao prvo, u ovom slučaju Plenkovićeva vlada izigrava zakon, a time ga i krši, jer je zakonom uređeno da se nadzorni odbori i uprave imenuju putem javnog natječaja, a imenovanjem svakih 6 mjeseci izbjegava se javni natječaj. Svakome je jasno da ako ste imenovani na 6 mjeseci, nećete nikakve ozbiljne pothvate poduzimati, jer se u 6 mjeseci naravno ne može nikakav strukturalni zahvat ni napraviti. Ovakav pristup nije poznat u jednoj ozbiljnoj državi, a vlada koja ima većinu za promjenu zakona, ako smatra da ga treba mijenjati, može ga izmijeniti. Ali ne, vlada Andreja Plenkovića krši zakon. Zato nije ni čudo kada vlada krši zakon da i te državne tvrtke izigravaju zakone, kao što vidimo i u slučaju JANAF-a. Drugi problem je što za svako imenovanje od 6 mjeseci, a normalno bi bilo na 4 godine, mora biti sazvana skupština društva. Ta društva koja su u državnom vlasništvu, kao što su HEP, Jadrolinija i tako dalje, imaju izrazito visoki temeljni kapital. A pazite, javnobilježnički trošak za sazivanje takve skupštine određuje se po visini temeljnog kapitala. Evo jednog primjera. Prema mojim informacijama, javnobilježnički trošak za jednu sjednicu skupštine društva, kao što su HEP ili Croatia Airlines, iznosi do 300.000 kuna. Iz tog sam razloga postavila zastupničko pitanje na koje očekujem temeljiti odgovor, jer ovaj način upravljanja ne samo da je besmislen i neefikasan i nigdje ne postoji, nego je očigledno i neosnovano skup, jer ti novci koji završavaju kod javnog bilježnika ili u nečijem džepu, morali bi biti u državnom proračunu, to jest u džepu hrvatskih građana. Ovakav način upravljanja državnim tvrtkama ima sljedeće rezultate. Umjesto da te tvrtke uplaćuju milijarde kuna u državni proračun, jer su monopolisti i upravljaju nacionalnim prirodnim bogatstvima, te tvrtke zbog kadroviranja po načelu podobnosti, a ne sposobnosti, prihoduju smiješne iznose u proračun. Svakom je jasno da ni jedan sposobni menadžer ne bi dopustio da mu netko svakih 6 mjeseci produljuje mandat. Ovdje se ponovno, nažalost, postavlja pitanje pogodovanja odabranim javnim bilježnicima, kao i u slučaju ovršnog zakona, i istovremeno se ponovno time nanosi šteta hrvatskim poreznim obveznicima. Očekujem odgovor Ustavom i Poslovnikom propisanom od 30 dana.